25 godina nakon velike pobjede Hrvatske vojske u Domovinskom ratu, vrijeme je da se okupimo, da budemo zajedno i da se još jednom ponovimo koliko su to velike stvari koje je mala grupa ljudi, malo dobrih ljudi, učinila i postigla izlažući sebe, svoj život, svoju sigurnost u korist velikog broja ljudi, hrvatske nacije, hrvatske države. Svojom hrabrošću i nesebičnim zauzimanjem za domovinu, u ono za naš narod sudbonosno vrijeme, zajedništvom svih nas, izgradili smo Hrvatsku vojsku spremnu i sposobnu obraniti se, okončati i nametnuti rat i stvoriti pretpostavke za trajni mir. Nadam se da ovo neće biti zadnji naš susret i da ćete i dalje ostaviti otvorena vrata prema nama koji smo pokušali i uspjeli 95. godine stvoriti nezavisnost na ovim prostorima. Braćo moja.